Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u još jednoj bujici. Izvješće Državne revizije za 2015. godinu, kojom je Državna revizija obrađivala Hrvatski audiovizualni centar, točnije njegovo financijsko poslovanje, je negativno. Večeras u studiju bujice, osim što naravno imamo izvješće Državne revizije, koje je u konačnici objavljeno ovo popodne na službenim stranicama Državne revizije. Večeras u studiju bujice imamo ljude koji su cijelo vrijeme upozoravali na mogući kriminal u HAVC-u Hrvoja Hribara. Zadovoljstvo mi je u studiju bujice pozdraviti prvo jednu damu, gospođu Zoricu Gregorić, predsjednicu Udruge Zagrebačkih dragovoljaca branitelja Vukovara. Gospođo Gregorić, dobra vam večer, dobrodošli u bujicu. Dobra večer, hvala lijepa. S nama je i ugledni hrvatski profesor suvremene povijesti, dr. Josip Jurčević. Gospodine profesore, dobra večer i vama. Dobro večer vama i gledateljima. Idemo odmah na uvodni prilog. Inače, prije toga ću samo reći da ovo sa izvješćem Državne revizije, zapravo o tome nisu još uvijek izvijestile druge televizije osim Hrvatske televizije, no nažalost to tamo nije bila glavna vijest, nije bila prva vijest, možda šesta ili sedma, iako je riječ o do sada, kao što kažu pravni stručnjaci, najnegativnijem nalazu. Moji večerašnji gosti održali su ukupno, mi smo to sve pratili, 16 pres konferencija na kojima su upozoravali na mogući kriminal u HAVC-u, međutim izvrgavali su ih ruglu, ismijavali su ih, govorili su da nemaju pojma. Hribar je čak seksistički vrijeđao našu gošću, no eto, ispada na kraju da su bili u pravu profesor Jurčević i Zorica Gregorić, a da nisu bili u pravu političari koji su štitili Hrvoja Hribara, to je prije svega Andreja Zlatar Violić, njezin nasljednik Berislav Šipuš, ali i Jasen Mesić, bivši ministar kulture iz redova HDZ-a i aktualna ministrica Nina Obuljen, koja je ujedno bila i članica upravnog odbora HAVC-a i tolerirala sve ono što je sada utvrdila Državna revizija, a Hribar je radio jako loše. Pogledajmo uvodni prilog u kojem smo između ostalog razgovarali i sa još jednim Hribarovim kritičarem koji je, nažalost, izgubio sud, Denisom Kuljišem. Moćnog ravnatelja Hrvatskog audiovizualnog centra, kontroverznog Hrvoja Hribara, nije uspio smijeniti bivši popularni ministar kulture dr. Zlatko Hasanbegović. Glave ga nije došao niti skandal s filmom 15 minuta masakar u dvoru u kojem se na državni trošak blati hrvatska vojska. Međutim, Hribar bi napokon mogao dolijati zbog kriminala. Bujica je u posjedu izvješća Državnog ureda za reviziju o obavljenoj financijskoj reviziji HAVC-a za 2015. godinu. Izvješće je negativno. Mišljenje. Na temelju odredbi članaka 12 i 14 Zakona o Državnom uredu za reviziju, obavljena je financijska revizija centra za 2015. Revizijom su obuhvaćeni financijski izvještaj i poslovanje. Izraženo je nepovoljno mišljenje. Pravni stručnjaci koji su pažljivo proučili svih 66 stranica iscrpnog izvješća o reviziji u HAVC-u tvrde da je riječ o jednom od najnegativnijih nalaza u povijesti rada ureda. Prema mišljenju Državnog ureda za reviziju, financijski izvještaji u značajnim odrednicama ne iskazuju objektivno i istinito rezultate poslovanja te stanje imovine i obveza. Poslovanje u značajnom dijelu nije usklađeno sa zakonima i drugim propisima. Drago mi je što nije bilo pritisaka na Državnu reviziju, što ranije se to nije moglo otkriti jer je bilo takvih pritisaka. Znalo se da se ne smije dirati one koji su, kako bih rekao, u funkciji režima. Profesor suvremene povijesti Josip Jurčević i vukovarska dragovoljka Zorica Gregorić u priču o HAVC-u uključili su se iz domoljubnih pobuda tijekom skandala o filmu o dvoru. Međutim, kasnije je sve preraslo u još veću aferu i dvojec je upozorio na Hribarovu kriminalnu hobotnicu u HAVC-u, ali i njegove zaštitnike.
Već nekoliko mjeseci upozoravamo, dajemo dokaze i nema odziva od onih koji su dužni na kraju krajeva postupati po zakonu i provoditi zakon. Ja vas lijepo molim, učinite sve da istina dopre do što više javnosti, jer jedino javni pritisak ovdje može nešto učiniti prema državnim institucijama da dobijemo reakciju i da konačno rade po zakonu. Nakon čak 16 preskonferencija u koje su uključili i kriminaliste iz Nacionalnog sindikata policije, u siječnju su gospođa Gregurić i dr. Jurčević javno pozvali glavnog državnog revizora da završi i javnosti predoči izvješće o HAVC-u za 2015. Od 210 institucija jedino za HAVC financijsko izvješće nije, kako službeni izvori kažu, dovršeno, dok neslužbeni kažu da je ono katastrofalno i da sada korupcijska hobotnica kupuje vrijeme za to nekako riješiti. Mi se nadamo da neće, budući je u reviziju uključen veliki broj ljudi, i mi se nadamo da i ova konferencija vrši pritisak u tome smislu. Nije trebalo dugo čekati. Izvješće je gotovo i ocjenjeno kao nepovoljno. Državna revizija utvrdila je cijeli niz u najmanju ruku dvojbenih i netransparentnih radnji u HAVC-u, a sve se vrti oko ravnatelja Hrvoja Hribara. Tijekom 2015. ravnatelj je raspolagao sredstvima na temelju zaključenih ugovora u iznosima iznad 50.000 kuna bez odluke upravnog odbora, a za iznose iznad 200.000 kuna bez suglasnosti osnivača, Ministarstva kulture. Također, upravni odbor centra nije odlučivao o financijskom planu i godišnjem obračunu za 2015. što nije u skladu s odredbama zakona i statuta. Ovaj revizijski izvještaj, koji me nimalo ne iznenađuje, je isto kao što je bilo kod same Violičke i njenog zamjenika. Ja mislim da je to sve dio istog modela ponašanja jedne te grupe ljudi koji su zapravo privatizirali cijeli taj kulturni sektor. To su sve radili sa nekom političkom agendom. Kada su redatelja Zrinka Ogrestu novinari nedavno pitali što kaže na priča o kriminalu u HAVC-u, Ogresta je izjavio da bi dao ruku u vatru za to da kriminala kod Hribara nema. Sada je na potezu državno odvjetništvo, jer negativno izvješće revizije o Hrvatskom audiovizualnom centru proslijeđeno je institucijama koje bi napokon trebale odraditi svoj posao. Naprosto to treba tretirati kao ono što jest. Ako je riječ o nekim kriminalnim zloupotrebama, to treba procesuirati. I drugo, što je, ja mislim, puno važnije nego što će napraviti DORH. Mislim da je jako bitno da se u rad HAVC-a ugrade mehanizmi koji će spriječiti da do takvih stvari dođe. Jer tamo je zapravo došlo do jedne uzurpacije moći i vlasti, da nije bilo načina da itko nadzire i kontrolira ovo što Hribar radi. Na izvješće o obavljenoj reviziji od 10. siječnja 2017. zakonski predstavnik je dostavio prigovor. Prigovor nije prihvaćen, te je ovo izvješće konačno. Gospođo Gregurić, zanimljivo je ovo naše pravosuđe, da tako kažem. Gospodina Denisa Kuljiša, zbog stvari koje je zapravo sad potvrdila državna revizija u svom izvješću za 2015. godinu, je Općinski sud u Zagrebu osudio, doduše nepravomoćno, u prvom stupnju. On je osuđen za, čini mi se, klevetu od strane Hrvoja Hribara, kojega je tužio. I sada ozbiljna državna institucija, kao što je državna revizija, potvrđuje da je Kuljiš bio u pravu. Što nam to govori, evo? Pitanje zapravo i za vas i za gospodina Jurčevića. Pa ja ću reći odmah, vezano uz ovaj nalaz revizije o kojem mi govorimo od trećeg mjeseca. Dakle, od trećeg mjeseca im upozoravamo javnost, podnosimo kaznene prijeve, pišemo dopise kako bivšem ministru, tako i sadašnjoj ministrici, DORH-u. Dakle, DORH je državna institucija koja, nevezana uz ovu reviziju, odnosno nalaz revizije, je morala djelovati. Mi smo dali dokaze, dakle relevantne dokaze temeljem kojih je DORH trebao djelovati. Zašto nije? To pitanje treba postaviti gospodinu Cvitanu i gospodinu Bajiću.
Profesore Jurčević, kako vi... Možda da ne radi se samo o nama koji 10 mjeseci veoma intenzivno, kad kažemo nama, ovdje je nas samo dvoje, međutim radi se o više desetaka udruga proisteklih iz Hrvatsko-Domovinskog rata koje zapravo obuhvaćaju cjelokupnu populaciju, dragovoljce, branitelje, sindikat policije, obitelji stradalih, HVIDRA-u, udrugu logoraša, dakle svi smo se suočili sa golemim kriminalom kojeg mi pratimo i prijavljujemo nadležnim tijelima, dakle ovima državnim upravnim, znači ministarstvima koja su izravno nadležna, ali i represivnim tijelima koja moraju postupati po tim predmetima. Međutim, nismo mi prvi koji smo to počeli. Mi smo to pratili od 2012. godine, kako su nam dolazili dokumenti. Dakle, 2012. godine cijeli proces ovog prijavljivanja započeo je tada predsjednik upravnog odbora sukladno svojoj nadležnosti sa detaljnim izvješćima o tadašnjem kriminalu, odnosno dotadašnjem, gospodin Enes Midžić, i isto je potvrdila i podnijela isto prijave, dakle i kaznene i sve druge, šefica pravne službe. Međutim, to se tada isto tako zatrpalo, tako da ovo što smo zapravo sada mi poduzeli u zadnjih 10 mjeseci zapravo tek vrh ledenoga brijega, i ne bi se složio sa poštovanim gospodinom Kuljišem da ne postoje ugrađeni mehanizmi. Dakle, u zakonu, statutu, pravilnicima postoje izvrsno propisani mehanizmi koji obvezuju sve nadležne, dakle, za nadzor od upravnog odbora do represivnih tijela, političkih tijela. Međutim, problem je što se nitko nije od njih držao zakon. Odnosno, Hribar je bio toliko strašno zaštićen proteklih godina, a svake godine raspolago sa 70 do 80 i nešto preko milijuna javnih kuna, koje su zapravo, kao što proizlazi iz ovog izvješća, samo za prošlu godinu, dakle, trošene uglavnom na teški kriminalni način, praktično gotovo sve odluke, a ovdje u reviziji navedeno 23 vrste, dakle, neusklađenosti, što je blag izraz, zapravo sa zakonom i statutom, a radi se o financijskim... Znači protuzakonitosti. Radi se, da, protuzakonitosti, dakle, to su kriminalne radnje i to se može sada potpuno otvoreno potvrditi, i to od strane državnog tijela, koje je svoje izvješće, kao što navodili, radilo po evropskim standardima i uz poštivanje svih etičkih načela. Dakle, rađeno je iznimno stručno i potvrdilo se sve što smo do sada rekli. Dakle, postoje zaštitni mehanizmi, oni nisu djelovali, tu su u pitanju zapravo neodgovornost ljudi na položajima. Interesantno je da je jedna od tih osoba aktualna ministrica kulture. Gospođa Nina Obuljen je bila članica upravnog odbora HAVC-a upravo u toj 2015. godini. I zanimljivo je, nije li zapravo obveza upravnog odbora bila da štiti tamo zakon i da ne dopušta Hribaru takve aktivnosti, tim više što je ona upozorena, pa i od vas, na to da se tamo kršio kriminal, međutim ona je kršio zakon, međutim ona je odgovarala da je tamo sve zakonito. Da, naime, u nizu, kao što je rečeno u prilogu, dakle, svi ministri i članovi upravnog odbora su bili nadležni djelovati i nadzirati i zaštititi i, dakle, donositi odluke. Prema tome, sve odluke u 15. ili gotovo sve odluke u 15. godini nisu donošene, radi se o financijskim sredstvima koja su odobravana, dakle, sve iznad 50.000 svaki ugovor morao je biti odobren od upravnog odbora do 200.000, između 50 i 200, a iznad 200, dakle, od osnivača Ministarstva kulture. Dakle, podijeljeno je 80 milijuna ili svake godine 70 do 80 milijuna, uglavnom protupravno. A onda kad se uđe u detalje, o čemu smo mi podnosili kaznene prijave, dokumentirane, potpuno jasne, tako da nas ovo izvješće nije iznenadilo, niti jedno državno tijelo, dakle, od politike, to znači od ministara, članova upravnog odbora, osim gospodina Enesa Midžića 12. godine, pa bih mogao reći da su možda svi nakon 12. nakon sudbine gospodina Midžića, koji je zbog toga podnio čak ostavku, jer niko nije djelovao, su bili i obeshrabreni išta poduzimati, i praktično Hribar se je toliko ohrabrio da je donosio seriju odluka raspolažući više milijunskim sredstvima potpuno protupravno, dakle, na kriminalan način. Prema tome, završna rečenica u ovom dijelu, dakle, Hribar je jasno da sada više neće moći, da će morati biti promptno smijenjen, međutim, možemo reći da je Hribar zapravo posljedica jedne korupcijske hobotnice koja postoji ne samo u Ministarstvu kulture, nego je vezana, dakle, sa političkim represivnim sustavom, gdje pojedinci na položajima moći blokiraju niz čestitih ljudi od kojih smo mi iznutra dobivali informacije od policije do DORH-a, međutim, ljudi su nemoćni, bojeći se za svoju egzistenciju, nisu djelovali. Ajmo sad vidjeti, profesore,
jedan primjer, ima ih zaista mnogo. Izvješće revizije sadrži 66 stranica, ja sam to detaljno proučio. Izabrali smo par stvari, nemamo puno vremena, ali birali smo stvari koje su bliske običnom čovjeku. Zamislite sad, svi vi koji idete u grad, u Zagreb, Split, bilo gdje drugdje, i imate nervozu jer nemate di parkirat, pa idete u garaže i tako dalje, da ste Hrvoje Hribar, imali bi gdje parkirati. Jer njemu garažu na Kaptol centru plaća HAVC za privatni auto 12.000 kuna na godinu. Dakle, dragi moji građani, novcima svih vas koji plaćate porez, plaćate ujedno i parking Hrvoja Hribara, a to je utvrdila državna revizija, da vidimo. Iz sredstava centra, proračunska sredstva, izvršeno je plaćanje najma garažnog mjesta u iznosu od 12.000 kuna na temelju ugovora o zakupu garažnog mjesta u sklopu trgovačkog poslovnog kompleksa Centar Kaptol Nova Ves 11 Zagreb, koji su zaključeni između zakupodavca i centra. Navedeno garažno mjesto koristi zaposlenik centra za vozilo u privatnom vlasništvu. Da, gospodine profesore, znate šta je tu zanimljivo? HAVC nema uopće službenih automobila. Da. I onda gospodin parkira gore, valjda zato jer gore voli pit kavu sa Zrinkom Vrabec-Mojzeš. Naime, oni baš tamo piju kavu kad sastavljaju napade, recimo, na bivšeg ministra Zlatka Hasanbegovića. I to onda mi platimo taj parking. Ali nije to jedino. Znate šta vas hoću pitat? Čovjek si ofurao ko da je, recimo, Leonardo DiCaprio. Znate koliko je platio najam apartmana tijekom Kanskog filmskog festivala? 144.000 kuna. Samo u jednom navratu 6.000 eura. Pazite, dragi gledatelji, 144.000 kuna za najam apartmana u Kanu na račun svih vas. Pa eto, neka ga Nina Obuljen i dalje drži na čelu HAVC-a. Recite, profesor. Dobro, evo, kad smo kod tih, u odnosu na ovaj teški kriminal, kod ovih banalija, jel ipak i ovo što ste naveli 6.000 eura i ovih 12.000 godišnje, zapravo to bi mogao reći, to je kap u moru, ali možda ovako karakteristično. Blisko je običnom građanu. Evo, još jedno, dakle, 15 korisnika, ovo je sad citat iz izvješća, dakle, 15 korisnika mobilnih telefona koji nisu zaposlenici centra. Profesore, imamo to. Dajte pustite to za mobitele. Ajmo da vidimo, to je ovaj ton 3 režija. Dragi gledatelji, dok vi skupo plaćate svoje mobitele, Hribar ih je dijelio šakom i kapom, čak i onima koji nisu imali pravo na taj trošak. Da vidimo sad to. Tijekom 2015. za 15 korisnika mobilnih telefona koji nisu zaposlenici centra, vanjski suradnici, evidentirani su rashodi u iznosu 46.527 kuna. Odluka o korisnicima, visini i načinu korištenja mobilnih telefona centra do obavljanja revizije u studenome 2016. nije donesena. Davanje mobilnih telefona na korištenje i plaćanje troškova mobilnih telefona vanjskim suradnicima nije u skladu s odlukom Vlade Republike Hrvatske. Gospodine profesore, dajte sad komentirajte. Evo, dakle, to su banalni iznosi, koliko god običnom građaninu i nama svima izgledaju veliki. Međutim, ovdje se radi, dakle, samo prošle godine 83 milijuna kuna koje su trošene na taj način. I nadam se da će sve detalje, a mi smo podnijeli kaznene prijave sa dokumentima, represivna tijela nakon ovog neviđenog skandala početi zapravo djelovati. Mi smo, važno je to naglasiti zašto to očekujemo i vjerujemo. Dakle, ipak ova vlada ili ova vlast, pored svih onih HDZ-ovih, SDP-ovih i tako dalje, dakle, prva je koja je ipak našla snage suočiti se, vjerojatno na tragu onoga što je obećao premijer Plenković, da će uvesti europske standarde, i naložio je da ministarstvo mora, dakle, i revizija da mora napraviti svoj posao, tako da držim da je ovo veliko ohrabrenje ne samo za suočavanje s ovim kriminalom u HAVC-u, nego i inače.
dakle 23 vrste različitih golemih financijskih malverzacija u kojima su ove zastrašujući primjeri na banalnim stvarima, ali dakle neprekidno su se donosile odluke o golemim iznosima, milijunskim iznosima svake godine koje su trošene, otvoreno se sada može reći i potvrdilo se sve što smo mi tada iznosili na medijskim konferencijama i očekujemo da će sada represivna tijela utvrditi sve detalje, jer tu je jedna cijela mreža ljudi iz političkog kulturnog života, odnosno uža grupa, kao što je rekao gospodin Kuljiš, dakle, koje su nevezano na stranke, dakle, grupirale se i zlorabile najteže javno povjerenje koje su dobile, a zaštitni mehanizmi nisu djelovali. Gospođo Gregorić, i sada treba utvrditi, jel, ovo za Hribara, dakle i za Havc, mislim da je potpuno sada jasno, crno na bijelo, zastrašujuće. Međutim, puno je važnije sada da bi se presjekle niti i koje vode do drugih krakova hobotnice, dakle od političke zaštite u svim strankama pojedinaca, do dakle, ono što je najvažnije, dakle DORH-a, jel, koji smo i mi, ali i Enes Midžić, dakle predsjednik upravnog odbora, 2012. podnio teške kaznene prijave sa potpuno jasnim dokazima o kojima govori revizija, međutim nisu to smo već rekli. Gospođo Gregurić, ovdje imate dva ili tri zanimljiva papira, nešto je iz novina. Vi ste podnijeli prijavu DORH-u kada? Protiv Hribara. Prve prijave DORH-u su već išle negdje sa ljetom prošle godine. Mi smo upozorili javnost već od 3. mjeseca, 3., 5. smo upozoravali s tiskovnim konferencijama. Tada smo se obraćali, znači, nadležnim državnim institucijama. To je tada bilo Ministarstvo kulture, tadašnjem ministru Hasanbegoviću, koji je zapravo dao nalog, i tu ja imam također da ne treba zaboraviti na upravni nadzor u Hrvatskom audiovizualnom centru, koji je bio negativan i koji je na kraju krajeva gospođa Obuljen trebala reagirati, ali nije reagirala. Ovo je velika pobjeda Zlatka Hasanbegovića. Kad govorimo o nalazima, ovaj nalaz državne revizije je zapravo treći dokument koji upozorava na nezakonitosti. Prvi nalaz je bio zabilježen još 2013. Tako. Riječ je o nadzoru, i to proračunskom nadzoru Ministarstva financija, gdje je utvrđen manjak nekakav ili muljanje sa gotovo 50 milijuna kuna. 2016. dakle, ministar Hasanbegović šalje upravni nadzor i ova državna revizija je zapravo potvrdila da je Hasanbegović bio u pravu, ali pazite, on je smijenjen ili zapravo nije ponovo postao ministar, a na njegovo mjesto dolazi osoba iz upravnog odbora koja je pokrivala Hribara. Dajte da vidimo kako ga je pokrivala, da se podsjetimo jedne naslovnice Večernjeg lista. Dakle, evo, ja držim ovdje jednu naslovnicu, dakle, jednu naslovnicu Večernjeg lista u kojem se Havc, dakle, promovira kao najbolja kulturna reforma. I to nakon, pogledajte datum, dakle, datum je 30. listopada, nakon što smo mi išli zahtjevima prema Ministarstvu kulture, odnosno prema ministrici, jednako tako i sa kaznenom prijavom. Mi imamo ovdje i kaznenu prijavu protiv gospođe. Dajte da vidimo. Zapravo, ok, imate kaznenu prijavu koju ste ponijeli. Dakle, ipak jedna korekcija, dakle, nas je pokušalo na razne načine diskreditirati od toga da su bile razne poglede na račun braniteljice, dragovoljke, gospođe Gregorić. Međutim, mi smo neprekidno isticali, vaše je pravo da drugačije mislite, dakle, mi smo neprekidno isticali da nismo u funkciji bilo kojeg ministra politike, stranke i slično, jer svi ministri, uključujući gospodina Hasanbegovića, mogli su poduzeti mjere i promptno smijeniti i zaštititi javni interes. Tako da mi ne želimo ni ovdje sada svrstavati se iza bilo koga, ulaziti u bilo kakve političke obračune među ministrima i politikama. Dakle, naš isključivi interes je kao dragovoljaca, branitelja, dakle, stradalnika i svih udruga, dakle, obračunati se sa korupcijom i kriminalom nevezano. Ali kako se obračunati ako politika, recimo, štiti? Evo, radi se o kontinuitetu i nevezano za stranke. Dakle, u svim strankama postoje pojedinci, u svim institucijama postoje moćni pojedinci i ne bih ih ja vezao. Evo, ja ću vezati Mesića. Ajmo ovako. Gospođo Gregurić, imamo ovdje, dakle, izjavu Jasena Mesića, bivšeg ministra kulture, čovjeka kojeg smatraju dijelom ove Hribarove klike, koji je u ime novog HDZ-a, kako on kaže, podržao Havc i Hribara.
Međutim, moramo biti pošteni i reći da je, da se od njegove izjave ogradio okay. gospodin Gordan Jandroković i koji je rekao da to nije stav HDZ-a. Da vidimo sad što je Mesić izjavljivao, okrenut ćemo i to, pa neka gledatelji vide da. Koliko je neko ozbiljan. Jasen Mesić u ime HDZ-a dao podršku čovjeku koji je financirao izradu protuhrvatskih pamfleta. Dakle, Mesić je podržao Hribara u ime novog HDZ-a, ogradio se Gordan Jandroković. Dakle. Što sad s tim ljudima, gospođo Gregurić? Što sa Ninom Obuljen? Mislim, bila je članica upravnog odbora. Profesor Jurčević kaže Hribara sad moraju smijeniti. To je potpuno jasno. Ali što sa onima koji su ga štitili? To je pravo pitanje. Dakle, mi smo od početka, kao što je rekao profesor Jurčević, cijelu ovu priču bazirali na razotkrivanju ponajprije antihrvatstva. Nemojmo zaboraviti da je cijela priča krenula sa 15 minuta masakr na Dvoru, koji je antihrvatski, koji je film snimljen zapravo i blati Domovinski rat i hrvatskog ratnika, a nakon toga je krenula u razotkrivanje priča zapravo, to je sada afera HAVC. Na nadležnim institucijama je nakon cijele ove priče da odrade svoj posao. A nadležne institucije su DORH i policija, jel? Evo, ja bih još dodao da potaknemo, da potaknemo ovo. Dakle, ovo je prva vlast, jel, koja je našla snage, uključujući ovo što je gospodin Jandroković, dakle, u kampanji ogradio, što baš nije bilo jednostavno, rekao je da novi HDZ ne stoji iza toga, čak je naglasio da je to tako sramotno da u bilo kojoj europskoj zemlji, iole demokratskoj, pa tako bi trebalo biti u Hrvatskoj, čim bi se to pojavilo, ta osoba bi podnijela ostavku, a pogotovo bi bila promptno smijenjena. To se, dakle, hoću reći da smo mi uputili, dakle, u ovoj rangaciji prije par mjeseci pisma i predsjednici države, premijeru gospodinu Plenkoviću i također predsjedniku Sabora. A dajte mi recite, profesore. Sad će biti zanimljivo, zato hoću to naglasiti. Dakle, sektor represivnih tijela, dakle, policije i DORH-a je, dakle, u ovoj koalicijskoj vlasti u rukama Mosta, jel? A ćemo vidjeti kako će sada, dakle, nakon revizije svih prijava postupati. I isto tako sektor, dakle, kulture, obrazovanja i svega ovoga je u HDZ-ovoj nadležnosti. Ali sad ću ja nešto otkriti javnosti. Ja očekujem i vjerujem da će se osobe, dakle, najodgovornije, to znači i premijer i predsjednik Sabora, a uz potporu predsjednice, napokon početi obračunavati i sa ovim krakom, ali preko njega doći do onih koji štite sukoru. A kako komentirate sljedeće? Ja sam prije emisije razgovarao sa doktorom Hasanbegovićem. Čovjek mi je rekao sljedeće. On je htio smijeniti Hrvoja Hribara u tijeku predizborne kampanje. Ne zbog toga jer je bila predizborna kampanja, nego zbog svega ovoga o čemu danas pričamo. Onda ga je na razgovor pozvao Davor Ivo Stier i od njega je tražio da ne smijeni Hribara. Ovo tvrdim odgovorno, ovo mi je rekao Hasanbegović. Baš sam diskretan. Dakle, po meni nema opravdanja za punoljetnu osobu, a pogotovo ako je ministar, jel, da mu neko može reći. Naime, u zakonu o državnim službenicima za najnižu razinu doslovno stoji, parafrazirajući, ali tako je smisao. Dakle, ako državnom službeniku neki nadređen ili drugi kaže da ne postupi po zakonu, on je dužan postupiti po zakonu i prijaviti dakle, ovoga koji mu je rekao da ne postupa po zakonu. Budi se to nije dogodilo, dakle, nevezano je li to tako ili nije, dakle, ne može se niko ispričavati da mu je neko rekao da ne istupi. Dakle, ajmo sad vidjeti kako su nagrađivani lojalni namještenici u HAVC-u. Ajmo sad vidjeti kako je Hribar njih recimo, a drugo, možda sekunda, dakle, kad se radi prvi koji se u svojoj, evo, to je ono o čemu mi možemo svjedočiti, dakle, prvi od ministara koji se u svom sektoru suočio sa ovim i odmah intervenirao, bio je upravo gospodin Stier kad se pojavio prije nekoliko mjeseci film ponovo, jel, nakon što su u Kanadi, jel, gdje je sramotio Hrvatsku, on je promptno reagiralo preko svog sustava. Ja sam samo rekao, ima tu malo dublja stvar. Ja navodim naše iskustvo. To nas ne zanima ta razina. Dakle, ali ovo svjedočimo, bilo nas je pet, dakle, i primio nas je odmah i rekao da će on nadalje, jel, u okviru svojih nadležnosti, ono što on izravno može, isto tako djelovati na zaštiti hrvatskih nacionalnih interesa. Dobro. Da vidimo sad to preplaćivanje namještenika. Rukovoditeljici odjela Media Desk Hrvatske obračunavana je plaća od 2008. prema koeficijentu složenosti poslova 2,473,
umjesto prema propisanom koeficijentu 1,940. Zbog primjene više koeficijenta složenosti poslova od propisanog za navedeno radno mjesto, tijekom 2015. rukovoditeljici odjela Media Desk Hrvatske više je isplaćeno 32.678 kuna bruto. Gospođo Gregurić, Zrinko Ogresta, ugledni redatelj, koji radi filmove koje uglavnom financira država, a ne privatnici, je rekao u jednoj televizijskoj emisiji, na jednoj bizarnoj televiziji, da će si ruku, šta je rekao? Da će ruku u vatru, daje ruku u vatru da u HAVC-u kriminala nema, pa ću stoga ja gospodinu Zrinku donirati jedan protupožarni aparat. A možda i protezu ako izgubi ruku kad se zapali? Pa nadamo se da ipak neće doći do teže. Ali rekao je da će se zapaliti ruku. On je rekao da će dati ruku u vatru. Da. I šta će sad? Pa, kažem, evo, donirat ćemo mu jedan vatrogasni aparat. Ali on je imao, kako mi kažu moji izvori profesore, najmanje 3.700.000 razloga da da takvu izjavu. Pa, toliko je gospodin... najmanje. Mislim da budemo jasni, glede toga je koordinacija podnijela kaznenu prijavu na temelju dakle, izvornih dokumenata. Kako, možete pojasniti malo gledateljima? Dakle, podnijeli smo upravo, budući je tada audiovizualno vijeće koje ima 15 članova, odluke može donositi, koje na konačnici opet potpisuju ravnatelj i odobrava nadzorni, odnosno upravni odbor, što se sve nije dogodilo, ali dakle, ta prva odluka, ključna audiovizualnog vijeća koja ima 15 članova, mora biti donošena sa natpolovičnom većinom, znači 8 njih mora glasovati za to. Prema zapisniku, koji se također nalazi na web stranicama HAVC-a, jasno je da je na toj sjednici bilo 8 članova, uključujući gospodina Ogrestu, i da, a izravno se zabranjuje da osoba koja je zainteresirana može sudjelovati u glasovanju, i gospodin Ogresta je sam rekao da je on kad se glasovalo o njemu izašao van, što znači da ih je bilo 7, a ako je ostao unutra, dakle, protuvaljena, u svakom slučaju je protuvaljena odluka i koordinacija je odlučila i podnijela je kaznenu prijavu na koju od DORH-a kao i na sve ostale prijave nema nikakvog očitovanja. Obzirom da je gospodin Zrinko izišao zapaliti cigaretu, evo ja ću dodati da nekako nema u zadnje vrijeme sreće s vatrom. Dobro. A što biste rekli gospođo Gregurić Hribaru na onu odvratnu izjavu gdje vrijeđa i vas i druge braniteljice, a naročito branitelje Vukovara, da neće njemu jedna medicinska sestra iz Vukovara, da ga neće učiti kako funkcionira HAVC ili šta je već rekao, da mu nećete držati lekcije. Sad je on dobio lekciju, čini mi se. To je velika satisfakcija za vas, ali i za sve žene koje je uvrijedio takvom izjavom, posebno one koje su bile u ratu. Pa satisfakcija će biti kada nadležna, dakle tu je mogla javna pravobraniteljica zapravo, jer postoji za ravnopravnost spolova javno djelovat. To bi bila jedna satisfakcija. Međutim, ja ću gospodinu Hribaru, obzirom da sam ja ipak zdravstveni radnik, jel iz humanitarnih i stručnih razloga, mu zapravo nudim pomoć, jer njemu doista treba stručna pomoć, obzirom na sve ovo do sad, način na koji je nastupao, na koji je vrijeđao, napadao, klevetao i pokušavao krenuti zapravo pilu naopako. Hvala Bogu, evo tu je danas taj nalaz državne revizije koji dokazuje da ne samo mi, nego kao što je rekao gospodin Jurčević, dakle već nekoliko godina sa kaznenim prijavama, sa vjerodostojnom dokumentacijom se ukazuje ne samo na korupciju, nego na ozbiljan kriminal u HAVC-u. Gospodine profesore, i gospođa Gregurić je dragovoljka i vi ste dragovoljac Domovinskog rata, Hrvoje Hribar to nije. Je li i taj kompleks zapravo nekog ko nije bio u ratu, a trebao je biti u njegovim godinama, razlog zbog kojeg on na ovakav način vrijeđa gospođu Gregurić, a s druge strane financiranjem filmova poput Masakra u Dvoru zapravo vrijeđa cijelu naciju i cijelu hrvatsku vojsku? Dakle, druga dimenzija koju smo samo malo našli, sad govorimo o onome klasičnom kriminalu. Međutim, iza toga kriminala, kao što je, evo, malo prije rekla gospođa Gregurić, a valjda u ovoj poplavi, ovih katastrofa, to ispada iz vida. Naš motiv je bio prvotni, dakle, što je također kazneno djelo, teško kazneno djelo, dakle, blaćenje cijele hrvatske države, pogotovo Hrvatskog domovinskog rata. U tom filmu, dakle, ponovno naglašavam, 15 minuta Masakr u Dvoru, koji je
potpuno neobjektivan. Glavni akter i svjedok u filmu koji tvrdi da hrvatska vojska, odnosno hrvatska država počinila teški zločin nad nemoćnim bolesnicima, dakle, o tome svjedoči ratni zločinac, osuđeni ratni zločinac, agresorski srbijanski general Mile Novaković, a na odjavnoj špici filma se vidi da krivotvoritelj, propagandista, dakle, i krivotvoritelj prema Haškom sudu, Savo Štrbac, stoji iza cijelog projekta. A mi smo prema tome radi se, koliko? Radi se sad, naime, sad sve, očito su se državna tijela počela suočavati sa ratnom prijetnjom Hrvatskoj. Svaka ratna prijetnja koja je izravna, i zbog toga se uvodi i uvodit će se ovaj vojni rok, dakle, prije svake prijetnje ide specijalni rat. Dakle, cijelo djelovanje HAVC-a može se gledati sa te dimenzije, dakle, organiziranog, sustavnog, specijalnog rata protiv Hrvatske, jel? Slabljenje obrambene moći i sve ostalo. Dakle, dakle, 250.000 kuna je dao za tu krivotvorinu propagandističku u velikosrpsku. Onda su kao ovi morali vratiti novac, ali su im onda ponovo na neki način dali te novce. Ne radi se samo, dakle, taj film dalje djeluje, vratili ga, on je vratili, dakle, on se dalje vrti, dakle, sa hrvatskim novcem, sa našim javnim novcem je napravljen film koji dalje nesmetano blati Hrvatsku diljem svijeta. Međutim, ne radi se o jednom filmu usamljenom, postoji drugi film, Chris the Swiss, postoji cijeli niz drugih filmova, igranih, slično, koji su usmjereni na drugi način, sofisticirani, dakle, na blaćenje, omalovažavanje Hrvatskog domovinskog rata i Hrvatske države, što također je, dakle, jedna sustavna djelatnost o kojoj bi mogle mnoge struke progovoriti. I držim da ova dimenzija, dakle, da oni koji nisu sudjelovali, koliko je to psihološki uvjetovano, a koliko, rekao bih, obavješteno, specijalno ratovski, prvenstveno, rekao bih da je ovdje naglasak na tome, a kad se radi o ovoj, dakle, psihijatrijsko-medicinskoj dimenziji, baš smo o tome pričali i prije emisije, i kao što je gospođa Gregorić, to nije šala, dakle, pomagala ugroženim osobama, bez obzira što smo ovdje prokazali ne osobu Hrvoja Hribara, nego, dakle, osobu, instituciju. Mi smo, dakle, s njim, ja držim da će ona njemu, a sigurno će zapasti u psihološku krizu, sigurno pružiti kvalitetnu pomoć. Znači, nešto kao Pernar, ali u HAVC-u, a ne u Saboru. Da, dobro. Da vidimo još sad, recimo, jednu pikantericu, da vidimo kako je Hribar dodjeljivao milijune, pazite, bez ugovora. Bez ugovora. Za 36 donesenih odluka o financiranju projekta i programa u iznosu 17.234.273 kune, od 2008. do konca 2015. nisu zaključeni ugovori. A za 6 projekata dugometražnih igranih filmova u iznosu 26.200.000 kuna i 6 programa komplementarnih djelatnosti u iznosu 2.105.000 kuna nisu zaključeni ugovori u roku. Ko će komentirati ovo? Možda da najprije proširimo sa još jednim navodom, ali koristan je u ovom kontekstu. Dakle, ovo je navod iz izvješća, ja, državne revizije. Nacionalni program za 2015. do 2019. nije donesen i onda kaže javni pozivi, liste prioriteta, odluke o raspodjeli sredstava, ugovori s nositeljima programa, isplate na temelju ugovora zaključenih tijekom 2015. nisu u skladu s zakonom, što znači da su kriminalni. A zašto moraju represivna tijela? Naime, kaže dalje, kaže nije moguće pratiti opravdanost troškova namijenjenih financiranju projekata i programa, jer nisu navedeni ciljevi, opseg, dakle, i vođeno je, nisu osigurani pokazatelji na temelju kojih se moguće dati ocjenu. Dakle, sad daljna represivna tijela moraju ući dakle, u krivo vođenje knjigovodstva i svega ovdje što se navodi, da bi potpuno razobličili pokušaj prikrivanja neki način zbog nedostatka dokumentacije. U reviziji se kaže da ne mogu do kraja objasniti. Međutim, jasno je da se radilo o protuzakonitosti, dakle, bez odobrenja upravnog odbora ili ministarstva su dodjeljivani golemi iznosi novaca za protuhrvatsku djelatnost. Ali ajmo sad vidjeti da nam to još jedan čovjek pojasni. Zapravo je fer i pošteno bilo večeras u emisiju uključiti još jednog gospodina koji je doprinio tome da zapravo ljudi u državnoj reviziji se osjete kao što bi trebali biti neovisnima i ohrabrenima i da daju jedno ovako
kvalitetno, nažalost negativno izvješće. Na telefonskoj liniji u Vinkovcima pozdravljam predsjednika Nacionalnog sindikata policije MUP-a Republike Hrvatske, gospodina Nikolu Kajkića. Gospodine Kajkiću, dobra vam večer. Dobro večer vama, dobro večer vašim gostima Zorici i profesoru, evo, hvala na pozivu i hvala što ste mi dali mogućnost da ja nešto kažem o ovome. Ovo je svojevrsna satisfakcija i za vas, jer i vas se prozivalo zbog nastupa na zajedničkim presicama, bilo ih je ukupno 16 sa gospođom Gregurić i profesorom Jurčevićem. Odmah prvo pitanje, 12.000 kuna za parkirno mjesto na Kaptol centru za privatni auto Hrvoja Hribara. 144.000 kuna za najam apartmana u Kanu. Samo u jednom navratu 6.000 eura za provod tamo na Rivijeri kad je ovaj filmski festival. A dajte recite koliko kuna za film o Ovčari, gospodine Kajkiću? Znači za film o zločinu na Ovčari Kavc nije dao ni kunu. Dva navrata smo se javili, tako na javni poziv, nismo dobili ništa. Međutim, ako mi dopustite, ja bih samo iskoristio ovu priliku da gledateljima pojasnim. Znači, u konkretno ovome predmetu zlouporabe položaja ili nezakonitosti u Kavcu, one ne postoje od jučer. Znači, te nezakonitosti postoje od 2012. 13. 14. godine, na koje su upozoravali brojni uposlenici i suradnici Kavca. Međutim, unatoč preko 30 kaznenih prijava koji su zajedno sa materijalnim dokazima podnešeni državnom odvjetništvu, do danas nije urodilo nijednim kaznenim postupkom. Znači, nijedan kazneni postupak nije pokrenut protiv Kavca ili odgovorne osobe u Kavcu. A evo, neki dan smo bili svjedoci kada je Hrvatski sabor, saborski odbor, dao pozitivno mišljenje za nalaz državnom odvjetništvu za 2015. godinu. A evo, svjedoci smo i kroz ovaj nalaz da je u Hrvatskom audiovizualnom centru počinjeno brojne nepravilnosti, brojne nezakonitosti, najtežih oblika kaznenih djela iz gospodarskog kriminala. Od zlouporabe povjerenja u gospodarskom poslovanju, povrede obveze vođenja poslovnih knjiga, zlouporabe u postupku javne nabave, zlouporabe položaja i ovlasti, a sve su se one od 2013. pa evo kroz ovaj nalaz od 2015. manifestirale kroz nezakonito ili namjensko trošenje novca, nezakonito sklapanje ugovora, trošenje novca na javne nabave bez javnih natječaja, zlouporabe kreditne kartice, dodjela sredstava mimo javnih poziva ili javnih natječaja, a onda znamo kako je taj novac isisavan iz tih tvrtki koje su novac dobile. Znači, te tvrtke koje su novac dobile, o tome sam javno govorio i opet ću ponoviti, zato imam ovaj dokaz, su novac kada dobiju, nikad nikakav projekat nisu realizirale, niti film snimile, davale kroz donaciju određenim udrugama, a te udruge su isplaćivale sredstva po 2,5 do 3.000 kuna određenim osobama koje su bile ili uposlene, to jest ili u vijeću Havca, ili osobama blizu uposlenima, to jest ili osobama bliskim koje rade u Havcu, tako da su na taj način isisavale, znači, državni novac ili novac poreznih obveznika. Gospodine Kajkiću, pitanje za vas. Što su radili gospoda Bajić i gospodin Cvitan i kako to da u tom izvješću i u Saboru i drugdje nema ništa o Havcu? Šta oni rade s tim prijavama? Rekli ste da ih je bilo koliko? 30. Ja ću sad još reći da je policijska uprava Zagrebačka, znači policija radi svoj posao, odjel za gospodarski kriminalitet prijavila Hribara, čini mi se, 2012. godine za 400.000 kuna. Međutim, notorni Ostoja Ranković je kasnije to zataškao i opet DORH nije ništa napravio. Vaš komentar. Pa gledajte, ovo je nesporno da postoji sprega između politike i državnog odvjetništva. Da ne postoji sprega, to jest da ne postoji potreba zaštite određenih ljudi u Havcu, zasigurno danas i ti ljudi koji su činili kazneno djelo iz 2015. i 2016. mislim konkretno gospodina Hribara i ljudi koji su mu to dopustili, ne bi tamo bili i zlo bi bilo manje. Ja u ruci držim jedno mišljenje hrvatske vlade iz 11. veljače 2015. godine, gdje vlada saborskoj većini daje mišljenje, to jest daje prijedlog da se usvoji izvješće za 2014. godinu
konkretno za Ministarstvo kulture, a to vam je ona godina kada je u Ministarstvu kulture bilo nezakonito trošenje novaca od strane Šipoša i njegove prethodnice Zlatar Violić, a ujedno i Havca, gdje su podizali i trošili nekoliko miliona kuna, pa su poslije nešto vraćali, nisu vraćali, ali zato nitko nije odgovarao. Gospodine Kajkiću, evo, samo jedna rečenica, izvješće državne revizije ide u DORH. Što će se sad događati po vašim nekakvim procjenama? Pa gledajte, ovo izvješće je osnovana sumnja da je počinjeno kazneno djelo. Međutim, brojne radnje u sukladno zakonu o kaznenom postupku se još moraju poduzeti i pokazati provesti da bi došlo do pokretanja kaznenog postupka. Međutim, ovo sve što stoji u nalazu smo mi već svi zajedno upozoravali već više od godinu dana, to jest nekoliko godina, i ja mislim da to sve državno odvjetništvo zna i posjeduje dokaze, materijalne za ovo, međutim izostao je kazneni progon, a najbolje zašto je izostao kazneni progon treba pitati gospodina Dinka Cvitana. Je li nemoguće je da nakon ovoga svega što sad mi gledamo u tom nalazu i onim dokazima koje smo mi zajedno kroz koordinaciju predložili državnom odvjetništvu, da to nije urodilo pokretanju kaznenog postupka. To je nevjerovatno, a pogledajte, istovremeno da gledate težaka, radnika, seljaka koji ne plati 500 kuna novčanu kaznu, ide u zatvor, ne znam, 5 ili 10 dana. To je smiješno i sramota i neozbiljno za ozbiljnu pravnu državu. Gospodine Kajkiću, hvala vam lijepa na javljanju u Bujicu, pozdrav Vinkovcima. Hvala, pozdrav vam. Profesore, izvolite. Ovo je zapravo ključno pitanje. Prema tome, Havc i gospodin Hribar su samo posljedica stanja u pogotovo represivnim tijelima. Još teža kaznena djela od Hribara jesu oni koji nisu postupili, a dužni su, i to im je osnovna djelatnost u DORH-u, s tim da valja naglasiti da većina u policiji i DORH-u i na ovom slučaju i na drugim slučajima radi svoj posao, ali netko na poziciji moći umrežen u tu korupcijsku hobotnicu to spriječava. I sad se na temelju ovoga, dakle, može vidjeti, jer onaj koji je spriječavao da se razobliči i kazneno progoni kriminal u Havcu, sigurno je spriječavao i sve druge zastrašujuće slučajeve zbog kojih smo jedna od najkorumpiranijih zemalja, ne samo u EU nego i u svijetu. I to je glavni prigovor bio tijekom cijelog pregovaračkog procesa. I očito je i ovaj slučaj sa INOM, sa Naderom i sve ostalo, dakle, pokazuje tu moć, i sada je prigoda da vlast, a očito da ova vlast na čelu sa gospodinom Plenkovićem, pogotovo on koji je došao iz Europe, nije opterećena, ja sam to kad je on zapravo bio u kampanji, rekao da dolazi jedan čovjek, jel, koji nema iza sebe korupcijskih repova i dolazi iz Europe sa tim standardima, i kao što se sada vidi, dakle, ovo je početak, ja vjerujem da će se locirati te osobe, što je vrlo jednostavno, dakle, u sustavu, sigurno u DORH-u čestiti ljudi znaju, ali se nisu usudili, isto tako u policiji. Dijelom smo i mi dobivali te podatke, međutim se nisu, sada je prigoda da se obračunava sa korupcijom hobotnicom. Gospođo Gregurić, u ponedjeljak je sjednica upravnog odbora Havca. Što će se dogoditi u ponedjeljak? Hoće li Hribar podnijeti ostavku? Hoće li biti smijenjen? Kakva su vaša očekivanja? Zapravo, cijeloj naciji je nakon današnje emisije jasno i ovog izvješća što bi trebalo biti, ali dajte vi sad to još recite, pa da onda radimo emisiju u srijedu o tome. Dakle, kako smo ipak hrvatski branitelji, pa uvijek nekoliko koraka smo ispred, tako smo se već obratili upravnom odboru, odnosno predsjedniku novog upravnog odbora, to je gospodin Kragić, sa jednim pismom prije nego što smo uopće znali za ovo izvješće, odnosno prije nego što smo ga dobili. Uputili smo jedno pismo u kojem ga upoznajemo zapravo sa našom borbom, sa onim dokazima koje imamo i gdje zapravo smo prema cijelom upravnom odboru i njemu išli sa zahtjevom o hitnom razrješenju Hrvoja Hribara. Ja bi ovdje dodala još nešto. Dakle, uvela bi još jednu osobu koja se nekako zaobilazi, a jako je važna, a to je predsjednica audiovizualnog vijeća Havca, gospođa Vera Robić-Škarica, jel? Koja je itekako odgovorna i nalazi se na ovim kaznenim prijavama kao desna ruka gospodina Hribara. Naime, ovo samo to vijeće, odnosno nadležnosti vijeća, pokazuju zapravo da je on u principu od tud potječe ovaj centar kriminala i kriminalnih i koruptivnih događanja. S druge strane, kad smo govorili o kriminalu,
Ja ću upozoriti na jednu stvar, a to je da je nekako Hrvatska postala rasteziva, pa čak sad i uvozimo kriminalce. Jer je gospodin Hribar postavio, zamislite, na mjesto financijskog savjetnika HAVC-a, gospodina Joška Rutara, koji je upravo zbog financijskih malverzacija u ustanovi koja je pandan Hrvatskom audiovizualnom centru, a to je filmski, Slovenski filmski savez, zbog malverzacija izbačen. Dakle, strani državljanin koji ovaj već ima iskustva s malverzacijama, postavljena. Je karata pa je došao do velike zvjerke? Tako je, po pisanju slovenskih novina, da, to je bio jedan vrtoglavi uspjeh gospodina Joška Rutara. Da, profesore, imam pitanje za... Ne, ključno je ovo što ste rekli, pa možda da još jasnije to izrečemo. Dakle, prema ono što smo mi mogli istražiti preko interneta, životopise novog upravnog odbora, očigledno je da se radi o čestitim ljudima, a to su sva saznanja, na internetu ima puno toga, i vjerujemo da sada, iako imaju saznanja na temelju dokumenata naših koji su im dostupni, dakle sada, nakon ove revizije, dakle tu više nema nikakve sumnje, dakle ovo je konačno rješenje i sve drugo, osim promptne smjene Hribara i ulazak u procesa razotkrivanja ostalih u HAVC-u, uključujući ovaj članove audiovizualnog vijeća koji su postupali kriminalno, da ih se što prije makne i zaštiti javni interes, zapravo taj upravni odbor bi doveo u sumnju sebe ili na neki način stavio bi se u zaštitu toga kriminala. Dobro, šta je s onima? Ja opet moram pitati. Mi vjerujemo, jel, tako smo se očitovali u tom pismu prema njima, dakle vjerujemo da će postupiti sukladno, dakle, a svojim ovlastima, nakon ovoga, dakle, više ne može biti čekanje. A što je s onima koji su ga pokrivali kao članovi upravnog odbora tijekom 2015. a jedna od njih je ministrica kulture? To je posao političke odgovornosti. Ima li tu političke odgovornosti? Dakle, mi tražimo, dakle, ne ulazimo u pojedince. Dakle, mi tražimo Dajte pokažite ovu naslovnicu Večernjaka još jedan put. Znači, za kraj. Žena je, evo, ovako branila, kad ste vi podnosili kaznene prijave, gospođa je ovako branila Hribara. Sad imamo izvještaj državne revizije koji je negativan. Što će sad ona? Šta s njezinom političkom odgovornošću? Profesore, imali smo slučaj Crnoja. Čovjek je morao odletiti za puno manje stvari. Što će biti s njom? Evo, ja očekujem da će nadležni, to znači i politički nadležni, ali i represivno nadležni, postupati, nastaviti postupati kao što je se započelo s ovim izvješćem državne revizije. I držim, dakle, ovo ipak valja naglasiti da je to prva vlada, prvi premijer i zapravo prvi put, usprkos tome što držim osim nas, da je sigurno najjača prijava 2012. dakle, predsjednika upravnog odbora i šefice pravne službe. Dakle, od tadašnje vlade i HDZ-ove i SDP-ove imali su dovoljno prigode da postupaju. Ovo je prvi puta da se postupa, zahvaljujući našoj upornosti, ali i svim ovim ranijima. Prema tome, ja ne bih ovdje ništa prejudicirao. Držim da je sada sve toliko javno, transparentno, pogotovo nakon ovoga nalaza koji je imao i neku zadršku na koju smo mi ukazali, da nitko neće, ko je čist, a nadležan je bilo politički ili represivno, riskirati da ga se javno proziva i da preuzima odgovornost ako nije kriv. Tako je. Gospođo Gregurić, za kraj, što će ovi novinari koji su bili, kako se ono kaže, ja se ispričavam na izrazu, na sisi HAVC-a, recimo Jurica Pavičić i Milana Zajović, pokrivali su kroz razvoje scenarija i drugi novac koji nikad nisu opravdali kako treba, pokrivali su Hribara u Jutarnjem, Večernjem, doduše Arsen Oremović je odletio iz Večernjeg lista. Što će biti s njima? Pa evo, koordinacija je zapravo prije nekih 2,5 mjeseca uputila HND-u prijedlog, odnosno časnom sudu, sudu časti HND-a. Ali kako ste mogli uputiti HND-u? Zato što potpadaju... A oni su tamo. Tako oni su institucija, jel? To je institucija. Mislite da će Leković to riješiti? Pa evo, očekujemo. Čak smo dobili, vjerovali ili ne, dobili smo odgovor. Oni su 26. imali sjednicu, tako da sad očekujemo pisani odgovor. Međutim, ja bih htjela nešto drugo. Ja bih htjela nešto drugo. Dakle, profesor Jurčević i ja smo samo malo istureniji i malo glasniji i malo jači glas. Ja bih se željela zahvaliti
Iza nas to je doista jako puno braniteljskih udruga, stradalničkih udruga. Tu su udovice, tu je društvo logoraša, tu je specijalna policija na kraju krajeva, tu su udruge braniteljica. Sjajno, dakle, ja ali nema ovih udruga, vidim sve udruge iz Domovinskog rata, ali nema ovih za razvoj civilnog društva, ovih gromoglasnih koji su možda povezani na nekim osobnim i drugim linijama sa Hribarom. Pa dajte, jesu, jesu, bili su glasni, ali protiv nas. Gospođo Gregurić, zašto Hribar kad vas spominje, osim kad vas vrijeđa, kaže Gregorić? Vi ste Gregurić. Tako je. Pa, zašto mu smeta to Gregurić? Pa nekako, ja sam, da, mislila sam da je to problem s izgovaranjem, obzirom da je on vrijeme rata proveo veći dio u Sloveniji, nešto u Hrvatskoj, dok smo mi ratovali, branili svoju državu. Međutim, mislim ipak da je tu problem ovog slova U, jer ja sam Gregurić. Nemamo, probali smo termin. Samo 5 sekundi. Dakle, istražujući ovaj kriminal, došli smo do još drugih veza Hribara, kako sa ZAMP-om i nekim drugim isto tako sušilačkim organizacijama, i da. Koordinacija je zaključila da će očekujući da će ovo se riješiti, da ćemo sada otvoriti i druge povezane slučaje. Okay. Hvala vam lijepa, to pratit ćemo vas, premalo imamo vremena. Hvala lijepa na gostovanju. Hrvatice i Hrvati, evo, zadovoljstvo mi je zaključiti da ono što smo pratili u Bujice, svih 16 presica, ovo dvoje hrabrih ljudi, da je evo sad i državna revizija, njihovo izvješće je potvrdilo zapravo sve ono na što smo upozoravali u našoj emisiji. Ovo je i satisfakcija na neki način za bivšeg ministra Hasanbegovića, no dobro, o tome u nekim drugim emisijama. Vidjet ćemo u ponedjeljak što će biti na sjednici Upravnog odbora HAVC-a. Doviđenja.